krenuli radovi na obnovi ograde groblja u Rozgi. Obilježena 100. godina osnovne škole Ivane Brlić-Mažuranić iz Prigorja Brdovečkog. U Zaprešiću otvorena izložba Dragice Sporiš. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Zapad. Krenuli su radovi na obnovi ograde groblja u Rozgi. Općina Dubravica sredstva je osigurala iz Fonda solidarnosti Europske unije za obnovu od potresa. Bageri na groblju u Rozgi u punom su pogonu kako bi se obnovila u potresu oštećena ograda i put. Završili smo manifestaciju, uskrsni sajam u Dubravici i naravno odmah ponedjeljak nakon toga krenuli smo intenzivno sa svim radovima na području naše općine. Pošto je aktualno sanacija raznih objekata stradalih u potresu, evo mi smo sad ovdje, iza mene se nalazi ograda groblja, u Rozgi, gdje smo ostvarili također sredstva iz Fonda solidarnosti. To su sredstva kojima ćemo obnoviti kompletnu ogradu, postojeću ogradu na groblju. Zapravo cijeli taj stari dio staza i same ograde je bio dosta u lošem stanju, stradao je dodatno u potresu, propucali su i ovi potporni zidovi i sama staza je propucala, što je vidljivo, sve se izmaknulo, tako da evo, kako bi zapravo zaštitili cijelo groblje od daljnje erozije, mi smo uspjeli ostvariti iz Fonda solidarnosti financijska sredstva. Trenutno su u tijeku pripremni radovi. Čupa se zelena ograda oko same ograde, zato jer naravno nismo drugačije mogli pristupiti betonskom dijelu. Evo to sad dečki uklanjaju i nakon toga kreće micanje betonske ograde, naravno iskop temelja za novu ogradu, betoniranje i doći će nova panelna ograda kad se sam betonski dio odradi. Isto tako i nakon svega toga posadit će se i novo zelenilo. Nakon što su nedavno proširili i povećali broj grobnih mjesta, već se razmišlja o novom proširenju i uređenju. Mi smo i proširili samo groblje, ovaj dio naravno iz potresa to se odnosi na staro postojeće groblje, a novi dio groblja gdje smo sagradili novih 13 grobnih mjesta, tu ćemo naravno moramo napraviti i novu ogradu oko cijelog tog dijela. Isto tako pokazalo se je da smo to dobro planirali, nama su sva grobna mjesta na novom dijelu rasprodana, imamo evo svega još jedno mjesto za prodaju, to čuvamo sad kao nekakvu rezervu i morat ćemo uskoro krenuti sa daljnjom izgradnjom. Opet ćemo vidjeti sukladno financijama i samom interesu da barem jedan, odnosno dva reda novih grobnih mjesta sagradimo kako bi naravno imali mogućnost ukopa nekih novih pokojnika. Veliki projekt proširenja groblja s prostornim uređenjem postoji već neko vrijeme, a općina Dubravica korak po korak, ovisno o financijskim mogućnostima, radi na izgradnji novih grobnih mjesta. U sklopu obilježavanja 100. godina rada i djelovanja osnovne škole Ivane Brlić-Mažuranić iz Prigorja Brdovečkog održane su razne aktivnosti. Članovi školske učeničke zadruge također su svim posjetiteljima predstavili dio svojeg stvaralaštva. Među ostalim događanjima, danom otvorenih vrata i predstavljanjem stvaralaštva svoje učeničke zadruge, obilježilo se 100 godina osnovne škole Ivane Brlić-Mažuranić, iako se ovdje radi samo o djeliću bogatog programa koji je pripremljen za posjetitelje. Povodom ove 100. obljetnice djelovanja škole, danas smo otvorili vrata ne samo za naše učenike, nego i za predškolce, znači naše buduće prvašiće. Roditelje, djedove, bake, sve zainteresirane, pozvali smo da dođu u školu da vide što mi to u školi sve radimo. Učitelji su tim povodom zajedno s učenicima osmislili različite aktivnosti u sklopu nastavnih predmeta, izvan nastavnih aktivnosti poput robotike, sekcija učeničke zadruge, cvjećarska eko grupa, produženog boravka. Učiteljice razredne nastave pripremile su aktivnosti u kojima će se posjetitelji moći prisjetiti kako je to škola izgledala ili vidjeti kako je škola izgledala nekada, kakva je danas.
Sve aktivnosti su osmišljene tako da budu interaktivne, tako da posjetitelji mogu dakle sudjelovati, izrađivati neke predmete, plesati, pjevati i naučiti nešto novo. Svim posjetiteljima svoje proizvode predstavili su i ponosni zadrugari. Pa evo, imamo svašta, dobro ste vidjeli, imamo keramičke proizvode koje proizvodi naša keramičarska sekcija. Osim toga imamo cvjećarsku sekciju koja se bavi evo, upravo ovdje izradom slika od sušenog cvijeća. Imamo kreativce koji nam rade mirisne svijeće, narukvice, imamo male zelene koje se bavi nekakvim recikliranjem, a često nam se u proizvodnju uključuju i ostali nastavnici i učenici, pogotovo za božićne i uskrsne sajmove kad se uključuje zapravo cijela škola. Na ideju o tome što bi bilo zanimljivo izraditi za potrebe zadruge došli su profesori međusobnom suradnjom, dok su zadrugari trebali odrediti kojim materijalima i na koji način nešto izraditi. Pa učitelji su po svojoj prirodi jako radoznala bića, pa evo istražuju putem interneta, obrazuju se, druže se međusobno, dijele ideje, pa evo te ideje koje skupe onda dijele na svoje učenike koji ih rado prihvaćaju. Cilj zadruge u svakom slučaju je da potaknemo poduzetništvo kod djece, znači bitno je da oni sami shvate, da vide koje sve materijale trebaju, što sve treba za proizvodnju, kako će to sve napraviti i na kraju krajeva najbitnija stvar je da znaju odrediti cijenu i kako to plasirati na tržište. Putem dana otvorenih vrata djeca ali i roditelji imat će prilike saznati sve što se u školi radi. Pa tako je, da, danas će biti prilike pogledati što to sve dobroga mi u školi radimo. Kažem, nadam se da će sve ove aktivnosti naučiti djecu nešto novo i da će biti zanimljivo. Jel? Za sve posjetitelje otvorenog dana škole bio je osiguran i prijevoz do kinodvorane Brdovec u kojoj se održavala i svečana priredba. Dragica Sporiš stanuje u Zaprešiću gdje je otvorena i njezina izložba Moje slike, moji snovi. Dok ne radi u jednoj lokalnoj tvrtki, amaterski se i iz ljubavi bavi slikanjem. Dragica Sporiš slikanje je zavoljela jer slika od mladosti i svojih školskih dana. Uslijed životnih obveza tijekom jednog je razdoblja slikanje ipak bila zanemarila. Zadnje 3 godine se malo aktivnije bavim tim kao hobi. To je ta tehnika, puring tehnika koja je malo zahtjevnija. Akrilne boje su u pitanju, još medija koja se miješa sa bojama, onda se boje razljevaju. Jako malo se koristi kist. Tako da se uglavnom svaka slika je, te može iznenaditi, drugčije reagira, drugčije boja se slijeva sa bojom i svaka slika je na svoj način interesantna i drugčije reagira boja sa bojom. Autoricu nadahnjuje priroda te upravo takvi motivi prevladavaju u njezinim dijelima. Ja sam po struci vrtlar, ne radim u svojoj struci, ali vrtlar sam po struci za uređenje parkova i najviše me inspirira priroda, šume, voda, svemir, nebo. To mi je velika inspiracija i to prenosim onda na platna i te boje i te oblike, to doživljavam preko slika. Do održavanja izložbe uopće došlo je jer se ova umjetnica htjela predstaviti. Uvijek moji prijatelji, moji znanci veli super ti je, odlično ti to izgleda, za kaj se malo ne probaš, malo ozbiljnije time baviti. I onda sam rekla ovako, idem probati. Onda sam, srećom sam tu i u knjižnici su jako susretljivi i onda sam rekla ajde, obavit ćemo to na taj način da se malo prezentiram, da pokažem svoje radove. I jako sam sretna i vesela zbog toga i nadam se da će se i svima sviđati moji radovi, da će biti zadovoljni i sretni isto kao sam ja s njima kad radim te slike. Dragica uglavnom radi samo u tehnici izlijevanja, tehnici koja nije zastupljena u velikoj mjeri. Akrilne se boje miješaju s tekućim medijem poput silikonskih ulja i potom se razlijevaju. Takve se slike suše čak do tjedan dana. Kako sama umjetnica kaže, apstraktno i uvijek zanimljivo. Sutra se na području Zagreba, Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije očekuje poluoblačno vrijeme. Jutarnja će se temperatura kretati između 6 i 7 Celzija. Dnevna će temperatura u Krapini dosezati 15, u Zaprešiću 16, te u Zagrebu i Velikoj Gorici 17 stupnjeva. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pratite nas i u 20 sati u Zapadnom dnevniku. Lijep pozdrav!